Još imamo potpuno nevezano za vas pitanje, dakle situacija u Splitskom gradskom vijeću, ne znam jeste li upoznati sa jučerašnjom situacijom, gdje dakle jedan vijećnik... Sve znam, tako da... To nije bilo sigurno. SDP je od gradonačelnika tražio da se u kreditu teškom 150 milijuna eura, koji će biti na 25 godina, za svaki projekt dodatno razgovara. Dakle, tražili smo transparentnost da u odluke oko toga kako će se koristiti novac budu uključeni vijeće, a samim time da informaciju o tome dobiju mediji i građani. Puljak to nije prihvatio. Ja to njegovo odbijanje ne mogu razumjeti, jer se on sam više puta zalagao za transparentnost. Pa mi je sad zanimljivo da je jedno zalagat se za transparentnost drugih, a kada bi ti trebao biti transparentan, onda to odjednom ne valja. To je sukus. SDP je tražio nešto logično. E sad, što se tiče odluke našeg kolege. To je stranačko pitanje, o kojem ćemo na našim stranačkim tijelima razgovarati u danima koji su pred nama. I donijeti odluku. Kad odluka bude donesena, onda ćemo vam ju priopćiti. Prije toga, dok ne razgovaram s kolegama, dok stranačka tijela ne donesu odluku, dalje ju neću komentirati.